Sportska dvorana Dinko Lukarić i ove godine bila domaćin memorijalnom rukometnom turniru koji se u spomen na Zvonimira Škerla, rukometaša Kozale, održao po 24. put. Ove godine, kao i svake, znači, imamo kategoriju mlađih kadeta, to su djeca rođena 2000. godine i mlađi, i šesti je ekipa, znači s nama su tu Zamet, Trsat iz Rijeke, naš klub Kozala, Senj, Ogulin i Rovinj. I to je, ajmo reći, jedna dosta dobre ekipe sa ove naše regije Zapad. A u lov na prvo mjesto i ove se godine pridružila momčaca Zameta, koja već tradicionalno njeguje dobre odnose s Kozalom. Konkurencija je jako dobra, puno riječkih klubova, što mi se sviđa da napokon neki turnir koji gura malo riječke klubove. I sve su to naši prijatelji s kojima igramo više puta godišnje, tako da jako se dobro znamo i bit će dobrih utakmica. U jednom od prijavljenih klubova pojavljuje se poznato prezime proslavljenog hrvatskog reprezentativca, čiji je sin, čini se, nastavio tatinim stopama i to gdje drugdje nego u Zametu. S obzirom da sam na ovom turniru od samih početaka što učestvovao aktivno, što sada pasivno kao gledatelj, odnosno pratim svog sina, naravno da mogu prvenstveno pohvaliti organizatore koji to već dugi niz godina uspješno organiziraju u uspomenu na pokojnog Zvonimira Škerla. Zaista svaka im čast na tom trudu svih ovih zadnjih, ne znam koliko, 20 i nešto godina, ne znam točno. A evo ga, okupljaju tu djecu, tu mladež. Upravo je ta mladež i danas na parketu dvorane na Kozali davala sve od sebe kako bi dosegla toliko željeno finale. Ima dosta dobrih ekipa, recimo, poput Trsata sad, znači, dosta smo se morali potući za zadnji rezultat. Nažalost nismo dobili, ali ne veze. Pa ja mislim da bi mogli stići do kraja, znači ako zadržimo ozbiljnost i znači ako igramo ozbiljno i da stisnemo, znači do kraja. Mogli bi do finala bez problema. A mlade nade riječkih klubova ispričale su nam i svoje mišljenje o igri hrvatske reprezentacije na jučer započetom europskom prvenstvu. Pobjedili su, ali ako ovako budu nastavili igrati kao što su jučer igrali, ne znam baš koliko daleko će doći, ali mislim da je to prva bila za uigravanje, da će to bolje izgledati u daljim utakmicama. Zahvaljujući ovom turniru, a unatoč tolikim minulim godinama, uspomena na Zvonimira Škerla, rukometaša poginulog 1992. na Ličkom ratištu, i dalje je živa.